Drage gledateljice i gledatelji, dobrodošli u novo predavanje o tri teme pod naslovom Govor na gori. Izrazito mi je drago što ću biti ova tri puta sa vama. Govorit ćemo o najpoznatijem Isusovom govora, zapisan je u Evanđelju po Mateju, 5., 6. i 7. poglavlje. I prije nego što krenemo na samo izlaganje Isusovog govora na gori, potrebno je reći nešto o okolnostima u kojima je smještena najpoznatija Isusova propovjed, odnosno njegov govor na gori. Nakon pobjede nad kušačem, đavolom u pustinji, 4. poglavlje Matejevog evanđelja, pozivam vas da čitate sami, Matej spominje da se Isus, nakon što je čuo da je Ivan zatvoren, povukao u Galileju. U Nazaretu, u kojem je odrastao, nije bio prihvaćen zbog predrasuda, a Jeruzalem, sam Isus ne odabire Jeruzalem prije vremena jer je znao da će kasnije biti taj grad mjesto njegovog stradanja. I zbog toga se nastanje u Kafarnaum, u gradu za koji možemo reći da je bio mjesto njegovog prebivališta i mjesto u kojem Isus čini najviše čuda. Ali ipak nisu čuda u fokusu Isusove službe, već je to njegovo propovijedanje, navještanje riječi o Božjem kraljevstvu. I navještanje jedne posebne poruke, one za koju Matej kaže da je Isus izrekao čim se nastanio u Kafarnaumu. A ta poruka se nalazi u Matejevom evanđelju 4. poglavlje 17. reda koji kaže: obratite se jer se približilo kraljevstvo Božje. Obratite se jer se približilo kraljevstvo Božje. Bitno je spomenuti ovaj Isusov poziv jer je on temelj i uvod u naše tri teme o njegovoj najpoznatijoj propovjedi ili govoru na gori. I dopustite mi zbog toga da kratko razjasnim zašto je poziv na obraćenje jako važan i da bez tog poziva sve ovo kasnije što će Isus govoriti bi bila samo neka fina mudrost za produhovljenje, a ne jaki poziv na korjenitu promjenu našeg bića. Kada Isus kaže obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko, on naglašava jednu bezvremensku istinu u cijelom svemiru. Najjaču bezvremensku istinu u cijelom svemiru, a to je stalna potreba za našim obraćenjem i promjenom i stalni osjećaj blizine Božje kraljevstva, te dvije stvarnosti. Ali postoji problem. Kako osvijestiti najvažniju potrebu, to jest naše obraćenje i osjećaj blizine Božje kraljevstva? Jer jedno uvjetuje drugo. A to znači da spoznaja da ovaj trenutni poredak koji živimo i prolaznost uskoro dolazi svome kraju i da dolazi vječni Božji poredak, treba u nama stvoriti potrebu da budemo spremni. A s druge strane, ako idemo za obraćenjem u našem životu, onda smo sve više željni da Božje kraljevstvo i dođe. Time što nas Isus poziva na obraćenje zbog blizine Božjeg kraljevstva, htio nam je reći da smo kao čovječanstvo generalno zakazali na puno područja. I meni jedan od najmoćnijih opisa ljudske povijesti, odnosno opisa povijesti ljudske bijede, napisao je Georg Büchner, njemački književnik koji je živio u prvoj polovici 19. stoljeća. Znači, nije niti svjedočio najstrašnijem stoljeću ljudske povijesti, 20. A ipak, na jedan proročki način, Büchner piše. I on kaže, izučio sam povijest revolucije. Čutio sam kao satrven pod strašnim fatalizmom povijesti. Vidim u naravi ljudskoj zastrašnu jednakost, neizbježno nasilje u ljudskim odnosima, dano svima i nikom. Pojedinac je tek pjena valovlja, a veličina puki slučaj. Vladavina nadarenih je kazalište lutaka. Klanjati se paradnoj kljusadi i prolaznicima povijesti ne pada mi na pamet. I on postavlja za kraj jedno pitanje: što to u nama laže, ubija i krade? I toliko o našoj općoj odgovornosti, ali ja
se ne mogu na tu našu opću odgovornost izgovarati. Pošto sam gospodar vlastitog opredjeljenja, Bog je mene i vas stvorio sa slobodom izbora, moram i moramo snositi odgovornost za vlastite postupke. I zbog toga želim zaozbiljno uzeti Isusov poziv na obraćenje, jer je Kraljevstvo Božje blizu. Blizu je jer povijest već stoljećima stenje pred tim Buhnerovim strašnim fatalizmom kojega je proizvela, dragi gledatelji, znate što? Ta strašna jednakost i neizbježno nasilje u našim odnosima. Ne možemo ništa drugo nego čutati pred tragedijama ljudske povijesti. I kada vidimo sve strahote koje je čovjek spreman napraviti. Vjerujem da i vi kada pročitate u zadnje vrijeme, na primjer, o masovnim ubojstvima u školama u Sjedinjenim Američkim Državama. To je postalo toliko učestalo da više i nemamo komentara, ja osobno, već samo osjećam prazninu kada čujem za tako nešto. Ali Bog ne šuti. On i danas vapi čovjeku da se obrati. I ne smijemo misliti da smo mi puno bolji. Kao što reče ovaj književnik Buchner, zastrašna jednakost u ljudskoj naravi je puno očitija nego što mi mislimo. U osvrtu na pitanje zla, Aleksandar Solženjicin je u svom dijelu Arhipelag Gulag pisao kako su svi ljudi sposobni za zlo i da ga oni čine iz uvjerenja kako su nepogrešivo na strani dobra. I Solženjicin piše sljedeće. Postupno mi se razotkrivalo da linija razdvajanja dobra i zla ne prolazi kroz države, staleže i političke stranke, već ravno kroz svako ljudsko srce i sva ljudska srca. Solženjicin je samo na drugačiji način ponovio puno ranije napisane riječi apostola Pavla iz poslanice Rimljanima. Iz poslanice Rimljanima, treće poglavlje gdje, od 9. do 11. retka, gdje čitamo: jer smo već dokazali da su svi, Židovi i Grci, a i Hrvati, u vlasti grijeha, kao što stoji pisano, nema pravedna ni jednoga. Nema razumna, nema nikoga koji traži Boga. I zbog toga se sada vraćamo onoj Isusovoj bezvremenskoj i najvažnijoj istini u cijelom svemiru, između ostaloga, koja kaže: obratite se jer se približilo Kraljevstvo nebesko. Izvorno značenje Isusovog vapaja za obraćenjem, metanoja, ujedinjuje dva značenja. Prvo, promjenu uma, razumijevanja, uvida i planova, promjenu volje, i drugo, povratak ka Bogu. Usmjeriti naše putove prema Božjim putovima. Promjena našeg zamućenog izvora, odnosno misli odakle sve i kreće, a s tim ide i usmjerenje i okretanje života prema Bogu. I obraćenje je konkretno, ono je temeljito i treba biti opipljivo. Obuhvaća cijelog čovjeka i pokreće nas da preuzmemo upravo tu vlastitu odgovornost. Da ne bježimo od onoga što mi jesmo i da postavimo Buchnerovo pitanje koje on rekao i zapravo zapitao se: što to u nama laže, što to u nama krade i ubija. Apostol Pavao nam piše konkretnije što to obraćenje podrazumijeva. U poslanici Rimljanima: zaklinjem vas, braćo, milosrđem Božjim, da prinesete sebe kao žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu, kao svoje duhovno bogoslužje. Nemojte se prilagođavati ovomu svijetu, naprotiv, preobličavajte se obnovom svoga uma da biste mogli uočavati što je volja Božja, što je dobro, što je ugodno i savršeno. Zapazite da nas apostol moli, ona zaklinje, on vapi. Iz tog glagola parakleo, zamoliti i zaklinjati, izvodi se imenica parakletos, kojom Isus opisuje Svetoga Duha koji nas zaklinje, upućuje i preklinje da život usmjerimo prema Bogu. Ne postoji ništa veće
u ime čega nas se može pozvati na to usmjerenje, na obraćenje, nego što je Božje milosrđe. Bog ne prijeti u ime moralnog zakona, već moli u ime svog milosrđa da mu predamo život. Ali ako se ne odazovemo u ime Božjeg milosrđa, morat ćemo preuzeti odgovornost za sva svoja djela u ime Božjeg zakona. Kada odgovorimo na poziv Božjeg milosrđa, to znači da prestajemo sa prilagođavanjem ovome svijetu kao sinonimu odvojenosti od Boga i počinjemo sa preobličavanjem obnovom svoga uma. U svrhu uočavanja što je volja Božja. Zapazite, nemojte se prilagođavati, već se preobražavajte obnovom svoga uma da biste uočili što je volja Božja. Jer mi, ljudi u svom stanju nepreporođenom, ako se ne preobličavamo ka volji Božje, mi ni ne možemo uočiti što je ta volja Božja. E to je centar i to je poanta, to je pogodak u sridu. Odgovoriti na preklinjanje Svetog Duha da se predamo Bogu. Naš um, našu volju, želje, htjenje i postupke. Sada kada smo dali temelj onome što ću govoriti dalje, a temelj je Isusov poziv da se obratimo, koji dolazi prije samog govora na gori, da se obratimo jer je blizu Božje kraljevstvo, krećemo prema najpoznatijem Isusovom govoru. Ali to nije govor o tome da trebamo prihvatiti neke njegove savjete i biti malo bolji ljudi, malo moralniji ljudi. Da je tako lako, sve bi se moglo riješiti i bez žrtve koju je Isus primio za nas. Ili da je problem što se možda ne znamo lijepo ponašati, pa ćemo se naučiti bolje ponašati, iako je i to bitno. Ali radi se o puno zahtjevnijem zahvatu koji Bog na nama treba napraviti. Radi se o kulturi Božjeg kraljevstva, onog istog za koje je Isus rekao da je blizu. I prije nego krenemo na pojedinosti te kulture Božjeg kraljevstva, Matej piše kako Isus poziva svoje učenike na obali Galilejskog jezera i ozdravlja bolesti i nemoći u narodu. I Matej stavlja naglasak na mnoštvu naroda, na Isusovim učenicima također, koji čine njegove slušatelje. Znači, mnoštvo naroda je u kontekstu govora na gori i Isusovi učenici. I da bismo dali još bolji uvod u Isusov govor na gori, podijelit ću s vama jedan događaj u kojem se spominje mnoštvo naroda i jedan pojedinac koji iskače iz tog mnoštva. To će nam dati bolji uvid i kontekst Isusove poruke. Taj događaj je smješten u Lukinom evanđelju odmah nakon govora na gori. Znači, i Matej i Luka govore o tom istom najpoznatijem Isusovom govoru. Mjesto radnje je ponovno Kafarnaum, kojega Matej spominje neposredno prije govora na gori, a kod Luke je nakon govora na gori. Izvještaj nam kaže da je neki rimski stotnik imao slugu bolesnog na smrt. I taj rimski stotnik je čuo za Isusa i zamolio Isusa preko židovskih starješina da dođe ozdraviti mu slugu. I Luka u 7. poglavlju 6. i 9. reda kaže: Isus pođe s njima, sa židovskim starješinama, i već ne bijaše daleko od kuće kad mu stotnik posla neke prijatelje da mu reknu: Gospodine, ne muči se dalje jer nisam dostojan da uniđeš pod moj krov. Zato se i ne smatram dostojnim pristupiti k tebi, nego reci samo riječ i ozdravit će moj sluga. Jer ja, kaže on, koji imam pod sobom vojnike, te jednom velim idi, ide, drugome dođi i dođe, i svome sluzi učini to i on učini. I kada to čuje, Isus zadivi se, te se okrene mnoštvu koje ga je slijedilo i reče, tom istom mnoštvu, pazite, koje sada sluša Isusov govor na gori, u tom događaju sa ovim stotnikom se Isus okreće zadivljen vjerom ovog stotnika i kaže tom mnoštvu: tolike vjere ne nađoh ni u Izraelu. Znate što me najviše oduševljava u ovim riječima? To da Isus može biti zadivljen. To me oduševljava, dragi prijatelji.
Ovaj stotnik je shvatio da Isus ne mora niti ulaziti u kuću, jer je njegova riječ dovoljno snažna da vrati zdravlje njegovom sluzi. Shvatio sam da se Isus divi onima koji se pouzdaju u njegovu riječ, kao što se okrenuo mnoštvu i rekao, vidite, zadivljen sam riječima ovoga rimskog stotnika. Takve vjere ne nađoh ni u Izraelu. Isti Isus uskrsli Božji sin i danas bi se zadivio ljudima koji se pouzdaju u ništa drugo nego njegovu riječ. Koji ovise o toj riječi kao da je pitanje života i smrti. I nakon što je čuo i zadivio se, Isus se okreće prema mnoštvu koje ga je slijedilo, istom onom mnoštvu koje se divilo čudima i uskrsnućima Isusovim. I kao da im kaže, vidite tko su ti pojedinci vjere. Vi se meni divite jer činim čuda, ali vjera utemeljena na čudima nije prava kao što je vjera utemeljena na mojoj riječi. Rimski stotnik je primjer tog pojedinca koji iskače iz mnoštva i iskazuje svoju vjeru u Božju riječ. Imaš li na umu što sam u ovoj temi spomenuo, a to je ljudska bezvremenska potreba za obraćenjem zbog blizine Božjeg kraljevstva, gdje nas Bog moli, zaklinje nas, dođite pod moje okrilje, daću vam novi život, okanite se svojih putova bez mene. Imajući to na umu, zatim okruženje i kontekst u Galileji, točnije Kafarnaumu, sa velikim mnoštvom koje okružuje Isusa, ali sa rimskim stotnikom također koji svojom vjerom iskače iz mnoštva, sljedeću temu možemo početi sa jasnim razumijevanjem onoga što Isus htio reći s govorom na gori, odnosno s blaženstvima. Nastavit ćemo se družiti uz Isusovu riječ i u sljedećoj temi, a do tada imajte na umu da za sve ono što će Isus govoriti postoji temelj i kontekst. A to je naše obraćenje, otvaranje i okretanje prema Bogu. Analiza naših namjera, sklonosti i postupaka. Točnije, preispitan život koji je jedini vrijedan življenja. U konačnici iskazivanje vjere u Božju riječ kao što je to učinio rimski stotnik, vjeru u riječ koja u nama može stvoriti novo stanje da budemo otvoreni prema Isusovim riječima o kulturi Božjeg kraljestva. Dragi gledateljice i gledatelji, hoćete li vi iskočiti iz tog mnoštva kao rimski stotnik i obrazložiti Bogu da se pouzdajete samo u njegovu riječ? Hoćete li zadiviti Isusa? Kakva je to prednost koju mi možemo smrtnici imati? Kakvo čudo u kojem možemo sudjelovati, zadiviti Isusa Krista svojom vjerom? Ničim drugim. Ne možemo ga zadiviti našim djelima, našim statusom i bilo čim drugim, već pouzdanjem u njegovu riječ. Idite prema tome i neka vas Bog obilno sve blagoslovi. Amen.